Dobar dan, ovo je prvi dnevnik federalne televizije iz emisije Izvora. SIP razmatra izvješće glavnog centra za brojanje o obavljenom kontrolnom brojanju za predsjednika RS-a. Svaka akcija u pravcu disolucije BiH će voditi do teških posljedica, poručili iz veleposlanstva SAD-a u našoj zemlji, uz jasnu uputu da je prioritet sačuvati integritet izbornog procesa. Šefica Europske komisije Ursula von der Leyen nastavlja turneju na Zapadnom Balkanu. Danas Priština, sutra BiH, predstavlja paket energetske potpore. Središnje izborno povjerenstvo će na sjednici od 14 sati razmatrati izvješće glavnog centra za brojanje o obavljenom kontrolnom brojanju za razinu predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske. Na sinoćnoj sjednici SIP-a donesena je i nova naredba o ponovnom prebrojavanju glasačkih listića za više razine vlasti na području cijele Bosne i Hercegovine. U 14 sati sjednicu Centralne izborne komisije u kojem ćemo saslušati izvještaj glavnog centra za brojanje i glavne kontrole o obavljenom kontrolnom ponovnom brojanju za nivo 600 predsjednik i potpredsjednici Republike Srpske i izbornoj jedinici Republika Srpska. Dakle, imat ćemo sjednicu u 14 sati na kojoj ćemo razmotriti izvještaj i donijeti odgovarajuće odluke. Veleposlanstvo Sjedinjenih Država u našoj zemlji oglasilo se u povodu održanih prosvjeda u Banjoj Luci, a na kojima su poslane poruke o neovisnosti Republike Srpske. Poručili su među ostalim da izborna tijela imaju odgovornost osigurati integritet izbornog procesa, uključujući ponovno brojanje glasačkih listića i druge mjere kada to okolnosti zahtijevaju. Dodali su da nema opravdanja da se na standardne mjere koje osiguravaju integritet i odgovornost izbora odgovori opasnom i neodgovornom retorikom o secesiji koja se u ponedjeljak čula u Banjoj Luci. Oni koji traže dužnost u Bosni i Hercegovini trebaju poštivati demokratske procese i institucije koje osiguravaju da se glas građana čuje i prestati glasačkoj javnosti predstavljati pogrešne i netačne informacije u izbornom procesu u BiH. Svaka akcija koja bi bila poduzeta u pravcu disolucije BiH bila bi kršenje Daytona i nosila bi teške posljedice. Šefica Europske komisije Ursula von der Leyen posjet zemljama regije nastavlja danas u Prištini i Tirani. Turneju po zemljama Zapadnog Balkana počela je jučer u Sjevernoj Makedoniji. EU integracije, rat u Ukrajini i energetska kriza su teme u fokusu njenog posjeta. U Skoplju je predstavila paket energetske potpore za Zapadni Balkan. Naglasila je da će dodatno biti osigurano 500 milijuna eura za zemlje regije putem Europskog plana za ulaganje u obnovljive izvore energije i energetsku učinkovitost da bi se smanjila ovisnost o ruskim energentima. Sirene za zračnu opasnost odzvanjale su sinoć Kijevskom regijom koja je granatirana. Raketirano je više od 40 ukrajinskih gradova i naselja, navode ukrajinski dužnosnici. Žestoke borbe nastavljene su na frontu. Rusija nastavlja uvjeravati međunarodnu zajednicu da Ukrajina namjerava upotrijebiti takozvanu prljavu bombu. Ne prestaju borbe i granatiranja na ukrajinskom ratištu. Ruske snage su tokom noći napale područje Kijeva, ali i jugoistočnog ukrajinskog grada Zaporižja. Mete su bile energetska infrastruktura Ukrajine. Najžešće borbe na istoku Ukrajine vode se u Avdivki, ispred Donjecka i kod Bahmuta, gdje ne posustaje ruska ofanziva. Ludilo ruske komande je sada tamo najvidljivije. Već mjesecima iz dana u dan oni vode ljude u smrt, koncentrišući maksimalnu moć artiljerijskih napada tamo. Svi naše vojnici koji su držali pozicije u tim pravcima u Donjecku su jednostavno heroji. Svi ukrajinski napadi su odbijeni. Akcije ruskih vojnika, artiljerijska paljba, zračni i napadi teških plamenobacačkih sistema gurnuli su neprijatelja nazad na njegove prvobitne pozicije. Ukrajinci ne ostaju dužni. Proruske vlasti anektiranog ukrajinskog poluotoka Krima objavile su da je tokom noći dronom napadnuta termoelektrana na tom poluotoku. Iako otežana zbog vremenskih prilika i konfiguracije terena, nastavljena je ukrajinska kontraofanziva u regiji Herson, gdje ruska vojska jača svoje snage. Rusija nastavlja uvjeravati međunarodnu zajednicu. Ukrajina namjerava upotrijebiti takozvanu prljavu bombu.
Ukrajinska teritorija je pretvorena u teren za testiranje vojnih bioloških eksperimenata, a sada ga pumpaju oružjem, uključujući i teško naoružanje, a ignorišu izjave kijevskog režima o želji da dobiju nuklearno oružje. Postoje planovi da se iskoriste takozvane prljave bombe radi provokacija. Ne posustaju ni zapadne zemlje i neumorno pomažu Ukrajini. Australija Kijevu šalje 30 oklopnih vozila, ali i 70 instruktora koji neće ići u ratnu zonu, već će u Velikoj Britaniji pomoći u obuci ukrajinskih trupa. Pomoć Ukrajina može očekivati od nove vlade Italije, najavila je to premijerka Giorgia Meloni u raspravi u Senatu. Mir se može postići podržavanjem Ukrajine. To je jedina šansa koju imamo da dvije strane pregovaraju. Iako oružje koje Italija šalje Ukrajini nije odlučujuće za ishod rata, ono je ključno da Italija sačuva međunarodni kredibilitet. Iako do sada njeni koalicioni saveznici Silvio Berlusconi i Matteo Salvini nisu dijelili njeno mišljenje zbog svojih prošlih veza s ruskim predsjednikom, Berlusconi, koji je prošle sedmice izazvao politički potres ponovivši svoje simpatije prema Putinu, podržao je Meloni u raspravi. U nastavku suđenja bivšem premijeru Republike Srpske Aleksandru Džombiću danas je svjedočio i član predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjednik SNSD-a Milorad Dodik, koji je govorio o okolnostima koje su dovele da poduzeće Energolinija dobije kredit od 19,4 milijuna maraka. Prema njegovim riječima, sredstva su bila nužna da bi se osigurao opstanak tvornice glinice Birač. Vlasti RS-a su tek kasnije saznale da su sredstva nenamjenski utrošena. Zato smo vidjeli da to ne funkcioniše onako kao i da to ne vodi ka održavanju, onda smo sa stanovišta mjera koje država i vlada ima odlučili da uđemo u Birač i preuzmemo upravljanje sve do stečaja i s namjerom da se kroz stečaj raščiste svi odnosi, to upravo su sve uradili. Ono što je važno i što ističem jeste da naravno da niko nije znao, niko nije lud da nekome da kredita da on to zloupotrebi. Nije ni naše da oko toga se bavimo, ali to se bave kontrolni organi. Oni su tvrdili da tako nešto učinjeno, a nakon toga mi smo poduzeli mjere. Birač u svem ovome, odlična je stvar što se Birač vraća u državi. U okviru listopada mjeseca knjige i dana školskih biblioteka u Maglajskoj općoj biblioteci je upriličeno gostovanje regionalnog pisca, pjesnika i kazališnog umjetnika Stefana Simića. U središtu njegovog pisanja je čovjek sa svim svojim vrlinama, manama, porocima, zabludama i predrasudama. Među brojnim aktivnostima organiziranim u općoj biblioteci u Maglaju povodom oktobra mjeseca knjige i dana školskih biblioteka upriličeno je i gostovanje regionalnog pisca, pjesnika i teatarskog umjetnika Stefana Simića iz Srbije. Osluškujući potrebu publike i želje, doveli smo regionalnog pisca. U centru pisanja Stefana Simića jeste čovjek sa svim njegovim vrlinama, manama, predrasudama. Tajna mog pisanja nije u pisanju, nego u otvaranju, ne samo ličnom, nego opštem, u spremnosti da se kaže ono što mnogi prećute, kaže srbijanski pisac Stefan Simić. Nastojim da povežem ljude, tako da dolaze ljudi sa svih strana i jako sam zadovoljan nastupima i šaljem puno poruka. Sad to je kao seme, pa gde se primi, primilo se, gde ne, ali nastojim da istrajem u tome i drago mi je što sam uspeo od Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije, pa i po dijaspori sam dosta putovao i osjećam da me ljudi osjećaju i to mi jako znači po čovjeku. Obični ljudi nikad ne stvaraju te antagonizme i kad ljudi ne nastupaju sa nekih tih maksimalističkih pozicija, kad se čovjek okrene čovjek u pravom smislu te riječi, onda se prave mostovi u duhu. I ljudi se zbližavaju. U vremenu kada su sve glasnije podjele i najave novih prekrajanja i razdvajanja, prilike poput ove kada se govori o ljubavi, toleranciji i potrebi da čovjek čovjeku bude brat, prijeko su potrebne. Tome svjedoči i zavidna posjećenost nastupa Stefana Simića širom našeg regiona. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Jutros preovladava pretežno sunčano vrijeme. Po kotlinama i uz riječne tokove ima magle. Najniža temperatura zraka izmjerena u 8 sati bila je na Bjelašnici 6, a najviša u Neumu 16 stupnjeva. Danas će preovladavati pretežno sunčano vrijeme. Prije podne po kotlinama i uz riječne tokove u Bosni će biti magle. Vjetar slab sjevernog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka od 17 do 23, na jugu do 26 stupnjeva.
U Dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.